Hemija može utjecati, ali ne uvijek. I ti su nam parametri biti recimo organoleptička svojstva. Okus, miris, boja, to su nam sve fizički parametri. Međutim, zašto nam je bitna temperatura? Uvijek kad radimo bilo koji parametar, neophodno nam je da znamo temperaturu vode. Zašto? Zato što temperatura utječe na sve. Na kisik. Utječe na hemijske reakcije u organizmu, na biohemiju organizma. Sami ćemo odraditi par nekih novih parametara. Ovdje smo već uradili nekoliko njih. Na primjer, prisustvo NO2 u vodi, znači nitrata koji je jako bitan. Prisustvo kisika u vodi koji je također jako bitan za opstanak ribe. Tako, evo ga, skoro je ova, još čak tamnija. Znači da je vrijednost kisika preko 10. Na ovom divnom danu dobili smo i divne rezultate. Upravo smo sada potvrdili da je kvalitet vode prihvatljiv sa aspekta riblje populacije. Vrijednosti kisika su zadovoljavajuće, pH vrijednosti zadovoljavajuće, azotna jedinjenja su zadovoljavajuća i možemo konstatovati da je rijeka u dobrom stanju trenutno. Najbolje od svega je što imamo jednu mladu ekipu ovdje, velikih entuzijasta, zaljubljenika u rijeku Bunu, u prirodu, u ribolov i koji imaju jako dobro ne samo ljubav nego i razumijevanje o potrebama zaštite, o načinima za očuvanje, o hemijskim analizama, testovima i ostalom. Zašto je to bitno ne samo za rijeku nego i za očuvanje ribljeg fonda za buduće generacije. Zaštita rijeka Buna i Bunica je izuzetno bitna, pogotovo u ovom momentu, jer smo svjedoci raznih pritisaka, raznih antropogenih pritisaka. Izuzetno je bitno za očuvanje ribljeg fonda, za očuvanje fonda ostalih životinjskih biljnih vrsta kao i kvaliteta rijeke. Osobito šta je bitno je da se buduće generacije naraštaji educiraju o važnosti očuvanja. A to možemo samo kroz razvijanje ljubavi prema ribolovu, prema rijeci, provođenju vremena u prirodi, jer je bitno da djeca osjete prirodu, ne samo da je uče kroz školski sistem.